Ne govori svome sinu o putovima kojima nije prošao, o gradovima u kojima nije živio. Nećete razumjeti ili ćete pogrešno razumjeti. Ne pokušavaj ga spremiti za život jer ne znaš kako se život sprema za njega. Ne govori mu o sreći i nesreći, jer on pod tim riječima podrazumijeva neku drugu sreću i nesreću. Ne sputavaj ga svojom ljubavlju i ne pokušavaj određivati njegovu sudbinu. Ti si tek čovjek. Pomiri se s tim da ćeš ga izgubiti, jer svi sinovi pripadaju svijetu.